Dobro vam večer u Dnevniku Vinkovačke televizije. Na današnji dan prije 17 godina počela vojno-redarstvena akcija Bljesak, kojom je oslobođena zapadna Slavonija. U hrvatske Okučane među prvim TV ekipama ušla ekipa Vinkovačke televizije. Memorijal 12 redarstvenika počeo obilaskom posljednjih počivališta 12-orice stradalih policajaca. Na međunarodni praznik rada 323 tisuće građana Hrvatske ne radi. Barem jedan dan pokušali su biti bez briga, većina 1. svibnja provela u prirodi. Posjetili smo Adicu i Sopot. Prvog na 2. svibnja 1995. godine odigrala se jedna od do tada najblistavijih vojno-redarstvenih akcija, Bljesak, kojem je oslobođena zapadna Slavonija. Ulazak hrvatskih snaga u Okučane i podizanje hrvatske zastave označio je, nakon godina krvavih sukoba, početak kraja ratnih događanja na hrvatskom tlu. Za nepune 32 sata hrvatske su snage oslobodile 500 četvornih metara teritorija zapadne Slavonije, te je uspostavljen nadzor nad autocestom Zagreb-Lipovac i željezničkom prugom prema istočnom dijelu Hrvatske. Akcija je počela u ranim jutarnjim satima 1. svibnja 1995. a okončana je idućeg dana poslje podne. U njoj su združeno djelovale 32 postrojbe s preko 7000 pripadnika Hrvatske vojske i policije. Poginulo je 42 branitelja, dok su 162 ranjena. Među prvim televizijskim ekipama koje su tih dana ušle u Hrvatske Okučane bila je ekipa Vinkovačke televizije, Miro Panđa i Biljana Pavlović. Još jedan za hrvatsku povijest iznimno značajan datum obilježavamo na samom početku svibnja. 2. svibnja u Borovo selu u zasjedi mučki je ubijeno 12 redarstvenika. Stipan Bošnjak, Antun Grbavac, Josip Culej, Mladen Šarić, Zdenko Perica, Zoran Grašić, Ivica Vučić, Luka Crnković, Marinko Petrušić, Janko Čović, Željko Hrala i Mladen Čatić. Ovogodišnji memorijal 12 redarstvenika, ustanovljen njima na spomen, počeo je već danas s polaganjem vijenaca na grobove stradalih policajaca koje su obišla izaslanstva Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Naša ekipa bila je u Nuštru, gdje počivaju Stipan Bošnjak i Zdenko Perica, čije su se obitelji danas također okupile oko grobova. Dvojica mještana, suborci Zdenko Perica i Stipan Bošnjak, na Nuštarskom groblju počivaju jedan uz drugoga. Uz njihova posljednja počivališta, kolege policajci, obitelji, prijatelji. Na licima njihovih najmilijih, suze, tuga i bol. Još gore. Mi smo stariji, nemamo nikog skoro u kući. Sami. I šta imaš čekat? Bolesna. Sad mi je još teže. Kad je poginio, bio sam imao i ponos neki. Sad više nemam ni ponosa. Nemam, čast u reći. Jer vidim da to sve nije ono zašto on živio. To nije taj... Nije to uređenje, nije to to što je on... Iza čega je on išao, iza čega je ginio. Zdenko je imao 25, a Stipan 35 godina kada su zajedno s ostalim hrvatskim policajcima mučki ubijeni 2. svibnja 1991. godine u Borovu selu. Za Stipanovu suprugu Zoru i nakon 21 godinu sve je isto kao toga dana. Isto kao i prije. Stvarno taj dan se doživljavam kao i prvi dan kad se to dogodilo. Samo ne mogu zaboraviti nikako. Slaven Bošnjak imao je 8 godina kada mu je poginuo tata, a njegova sestra Sani 11. Ja imam nešto što mnoga djeca poginulih branitelja nemaju, a to je 11 godina uspomena na život sa ocem, koji je bio iznimno karizmatična osoba, koji je utisnio mnoga sjećanja u moj život i formirao me u osobu kakva sam danas. I na tome mogu reći samo hvala. Kao što i mi svi trebamo reći veliko hvala Stipanu Bošnjaku, Antunu Grbavcu, Josipu Culeju, Mladenu Šariću, Zdenku Perici, Zoranu Grašiću, Ivici Vučiću, Luki Crnkoviću, Marinku Petrušiću, Janku Čoviću, Željku Hrala i Mladenu Čatiću, 12-orici redarstvenika koji su položili svoje živote na oltar domovine. Taj tragični događaj obilježio je povijest i početak stvaranja neovisne i suverene Republike Hrvatske, koja je nastajala gubivši živote hrabrih i nikada zaboravljenih hrvatskih branitelja. Uz Nuštar vijenci su položeni i u drugim mjestima Vukovarsko-srijemske županije, na kojima su grobovi 12-orice redarstvenika.
Policijska uprava Vukovarsko-srijemska izvijestila je u najavi memorijala 12 redarstvenika kako je za zločin počinjen 2. svibnja 1991. u Borovu. Tadašnje vojno tužiteljstvo u Osijeku 1992. podiglo optužnicu protiv 51 osobe, od kojih je 10 proglašeno krivima u odsutnosti. Dosuđena im je kazna od 20 godina zatvora. Međutim, zbog primjene zakona o općem oprostu iz 1996. godine, Županijski sud u Osijeku donio je 1998. godine rješenje o obustavi postupka izvršenja kazne. Protiv svih. Osim te činjenice, sjećanje na žrtvu 12 redarstvenika, nažalost, i ovu će godinu zagorčati obiteljima stradalih branitelja sama pomisao kako na hrvatskoj zemlji stoje spomen obilježja pobunjenim agresorskim krvnicima. Naime, na mjesnom groblju u Borovu i danas stoje spomenici vođi pobunjenih Srba, Vukašinu Šoškočaninu, srpskom dobrovoljcu Vojislavu Miliću, pripadniku četničke postrojbe Dušan Silni iz okolice Valjeva, te Belim Orlovima. I sada gledam Borovo, rođeno moje selo, braću, sestre i srpske borce moje. Bitke biju žestoko, ponosno dižu čelo i srpske zastave visoko i tvrdo na srpskoj zemlji stoje. Ovo su stihovi iz velebnog spomena obilježja na groblju u Borovo selu u čast Vukašina Šoškočanina, vođe pobunjenih agresora u ovom mjestu. O strahotama koje su s njim proživjeli hrvatski redarstvenici i danas postoje živi svjedoci. Šoškočan se udaljio i nakon toga jedno, možda par minuta, 5-6 minuta vratio se nazad, uze pištolj, zbrojevku jednu od naših zbrojevki repetirao je kao pištolj, ali okvir je bio izvađen, to mi nismo znali. Stavio Križanoviću na glavu i šklec ovako. Da apsurdima nema kraja govori i činjenica kako u istom hrvatskom mjestu stoji spomenik hrvatskim redarstvenicima, ali i Belim Orlovima. Točka na i stoji u ponižavajućem spomeniku Vojislavu Miliću, koji je iz Valjeva stigao u Hrvatsku osloboditi takozvane srpske zemlje. Nijedna ideologija ne može imati ovakve spomenike nigdje u svijetu. Zamislite jednu Ameriku kada bi Bin Ladenu neko podigao spomenike napisao i veličao njegovu borbu i ustanku. Reportažu o zbivanjima u tadašnjem Borovu selu prije 21 godinu pogledajte večeras od 21 sat na programu Vinkovačke televizije. U nastavku smo opet datumski vezani, naravno, uz današnji međunarodni praznik rada. No premda je mnogima bio neradan upravo kao praznik, nažalost dio hrvatskih građana sigurno bi rado radio i na današnji dan da ima posao. I uz veliku nezaposlenost, poskupljenja i sveopću krizu koja pritišće iz dana u dan, Hrvati su danas pokušali biti bez briga, pa su u lijepo vrijeme, jedino što nam trenutno ide na ruku, praznik rada proveli uglavnom u prirodi. Naša ekipa bila je na Adici i Sopotu. Mišljenje oko proslave praznika rada danas su zbog opće poznate situacije podijeljena. Oko 323 tisuće nezaposlenih u Hrvatskoj sigurno nemaju razloga za slavlje, a među njima je veliki broj iz Vukovarsko-srijemske županije. A ja sam među tima nezaposlenim, ali sezonski trenutno idem i prošlu godinu sam bila, idem i ove godine, ali i to je veoma teško sada. Išla sezonu raditi i ucjenjuju dosta. Sirotinja. Velika sirotinja. Treba da se digne narod na svoje noge, da narod vidi svoj život, da mi jednom kažemo da ćemo platiti ni struju, ni vodu, ali sigađenih Republike Hrvatske. Jer ovo je sramota. Moja poruka je da trebaju svi raditi. Znači, pravo na život moraju imati i mladi, a ne samo oni koji su se dočepali posla. Mislim da vrlo malo možemo napraviti kada je u pitanju položaja radnika, međutim, svakako da ova država i ovo društvo ima svoje rezerve gdje bismo taj položaj mogli popraviti. Dakle, javno-privatno partnerstvo, odgovarajuće akcije, ne znam, neki multiprojekti i tako dalje. Ja bi prije bio zato da svi radnici krenu po vorkama, po ulicama, po gradovima i svud. To bio moj predlog. Ovo ispadne kao da sve valja, a nije sve dobro. No danas se ipak većina potrudila da im barem jedan dan bude dobro. Tako su bez obzira na tešku situaciju u zemlji prekrasan, možemo slobodno reći, ljetni dan sa 30 celzijevih stupnjeva, mnogi iskoristili za izlet u prirodu. Spas se traži u hladovini, hladnim pićima, ali i sladoledu. Tisuće izletnika uživalo je u ekoetnoparku izletišta Adica u Vukovaru, gdje u organizaciji Vukovarske turističke zajednice organizirano natjecanje u pripremanju čobanica. Svake godine sam tu. I je li bilo do sada uspjeha? Je, bilo 2-3 puta. Baš ste mi vi davali nagradu. Pa bio sam par put prvak. I još onda malo. 22 natjecatelja, što očekujete ove godine?
Šta bude, bit će. Mi se družimo, mi se ne... Tako mi ćemo se jednu usput. Ove godine nas je dvije ekipe ženske. Ali imam predoseđe da će vaš bit Čobanac najbolji. Pa svakako, jer ja kažem, tu svi muški dođu, pogledaju, svako pomalo ljubavi, sa ljubavlju nešto doda i normalno će biti najbolji. Odaziv je uvijek jednak i malo veći i to nam je drago. Ljudi vole doći u prirodu, družiti se, ali mislim da je ova godina nešto posebno i da je ugođaj ipak drugačiji, da se osjećaju i ove promjene i ovaj boljitak i napredak nakon dovršetka radova u Adici. Za razliku od Vukovara, nikada manje nije bilo posjetitelja na Sopotu nego ove godine. Među izletnicima koji su se tamo našli bili su i HSS-ovci i njihovi simpatizeri. Dok se vrtila janjetina na Ražju, nas je zanimao njihov stav o položaju radnika u Hrvatskoj. Sigurno da je položaj radnika težak, uvijek je bio, ali evo, dakle, sami radnici se moraju pobrinuti da se njihov materijalni status riješi. Dakle, i Hrvatska seljačka stranka od svog osnutka 1904. godine, osim za prava radnika, zalagala se i borila i za prava, osim za prava seljaka, borila se i za prava radnika. Uz HSS na Sopotu se dobro zabavljalo i 100-tinjak članova Hrvatske stranke umirovljenika. To je generacija, kao što ste rekli, koja je ugradila svoj i radni vijek, a i svoj životni dio vijeka u ovakva obilježavanja koja, evo, poprimaju, ja bih rekao, malo veći značaj nego prije, i to je dobro. Na koncu, to je prilika da se okupe i članovi, evo, kao što je inicijativa HSU-a županijske organizacije i gradske organizacije HSU-a Vinkovci. Uz već tradicionalne čobanac, fiš i roštilj, na Sopotu smo naišli na još jednu zanimljivu gastro ponudu. Žablje krakove smo stavili na naš program zato što cijelo društvo voli, i čorbanac smo stavili žablje batkove kao zato što cijela ekipa voli, cijelo društvo vole. Prije toga bilo se moglo puno više uhvatiti nego danas. Danas se eto u Konzumu, samo što isto rijetko zato što je jako skupo. Skupo će nas i to vrlo skoro stati, i nebriga za okoliš na koju valja upozoriti baš nakon ovakvih dana kada mnogi borave u prirodi. Nadamo se da ste pokupili smeće iza sebe. A i prvosvibanski izlet na Adicu, gdje je upriličeno, dakle, i natjecanje u spravljanju čobanca, dio je bogatog programa ovogodišnjeg obilježavanja Dana grada Vukovara. Evo što vas očekuje u gradu heroju sljedećih dana. Za sutra je najavljena svečana sjednica Gradskog vijeća grada Vukovara u 12 sati, dok u 15 sati slijedi svečano otkrivanje spomenika na novoizgrađenom trgu žrtava Ovčare u naselju Mitnica. 3. svibnja na blagdan zaštitnika grada Vukovara s početkom u 10.30 u crkvi Svetih Filipa i Jakova služena će biti sveta misa koju će predvoditi biskup srijemski monsignor Đuro Hranić. Prije sveta mise kod spomen obilježja na memorijalnom groblju bit će odana počast žrtvama Domovinskog rata. Nakon svete mise ulicama grada uslijedit će procesija, a u 12 sati predviđeno je podizanje stjegova grada Vukovara i Svetih Filipa i Jakova na jarbole na ušću Vuke u Dunav. A kako je živjeti uz Dunav, ribu, vino i tambure? Mnogobrojni posjetitelji 3. svibnja moći će doživjeti u popodnevnim satima na priredbi, čiju organizaciju između ostalih potpisuje uz grad, Turistička zajednica grada Vukovara, Društvo Hrvatska žena Vukovar i Športske ribolovne udruge. Istoga dana održat će se ulična utrka učenika osnovnih i srednjih škola grada Vukovara. Program 3. svibnja okončat će koncertom na Trgu Republike Hrvatske. Gost je grupa Hari Matahari. Ništa manje zanimljivo neće biti ni 4. svibnja. Iz bogatoga programa izdvajamo druženje s djelatnicima Hrvatskog radija Vukovar, koje će započeti na Trgu Republike Hrvatske u 13 sati. Građanima će biti omogućeno komuniciranje u eteru. Biće to jedno lijepo druženje slušatelja i djelatnika radija. I za subotu, 5. svibnja, predviđen je bogat program koji započinje zanimljivim športskim susretima, a kojih će u obilju biti kako u subotu, tako i u nedjelju. Program obilježavanja Dana grada Vukovara i blagdana Svetih Filipa i Jakova okončat će u subotu 12. svibnja izložbom likovnih radova sa 2. likovnog natječaja Moj grad, mašto grad. 13. tamburaški memorijal Hrvoja Majića, organiziran u čast prerano tragično preminulog primaša i kapelnika tamburaškog sastava Zlatni Dukati, upriličen je sinoć u Vinkovcima. Više donosimo u pregledu ostalih vijesti dana.
Majić je zaslužan za pokretanje vala malih tamburaških sastava u Hrvatskoj, a mnoge njegove kolege svake se godine rado odazivaju na memorijal, čija je jedna od glavnih odlika što se na njemu svira instrumentalna tamburaška glazba, kako je Majić i preferirao. U čistoj, elementarnoj tamburi koju ne pokriva vokal i čiji čarobni zvuk ne kvari mikseta razglasa, uživali su Vinkovčani kroz nastupe tamburaša iz Kuda Šumari te tamburaškog sastava Ad Hoc, koji su se okupili kako bi nastupili upravo na ovom memorijalu. Kao i tamburaškog sastava bit će skoro Propast sveta iz u tamburaškom svijetu nadaleko poznatih Deronja iz Bačke. Sudionici ovogodišnjeg memorijala Hrvoja Majića bili su i članovi Hrvatskog tamburaškog orkestra. U Starim Jankovcima pripadnici mađarske nacionalne manjine među brojnim običajima posebno njeguju postavljanje majskog drveta, majpana. Ovaj je običaj nakon niza godina obnovila udruga za njegovanje običaja Mađara iz Starih Jankovaca, koja je konačno uselila i u svoje prostore, mađarsku kuću. Inače, majpan su nekada mađarski momci svečeri ukopavali pred kuću djevojke koja im se sviđa, a ujutro bi i ona, ali i njeni roditelji imali što vidjeti. Bio je to izraz simpatije, pa čak i ljubavi određenog mladića prema djevojci, a u nekim je slučajevima majpan pred kućom značio i samu prosidbu. Okićeno stablo ostaće ukopano mjesec dana. Nakon nekoliko uistinu vrućih dana, među kojima je i nedjelja 29. travnja, koja će u meteorološke anale ući kao najtopliji dan u travnju ikada u povijesti mjerenja, već od noćas vrijeme se opet mijenja i pokazuje svoj čud. Prognostičari najavljuju u noći i ujutro prolazno umjereno na oblačenje. Sutra će danju biti uglavnom sunčano, ali i dalje nestabilno, tako da su osobito poslije podne mogući lokalni pljuskovi s grmljavinom. Takvo vrijeme zadržat će se još samo u četvrtak, a i sljedeći vikend trebao bi onda biti sunčan, no sa svibnjem primjerenijih do 25 stupnjeva Celzija. Danas je bilo i do 30, pa su mnogi od vas dan proveli u gotovo paljetnoj odjeći. Iz čizama uskočili smo u japanke, a takva pojava čini se više i nije rijetka. I dok smo donedavno šetali gradom u čizmama i debelim zimskim jaknama i zimskog razoblja i debele odjeće, uskočili smo u kratke hlače i majice te otvoreniju i laganiju obuću. No čini se kako to već postaje uobičajena stvar, kao da postoje samo dva godišnja doba i zime zakoračimo odmah u ljeto. Nije dobro. Ne valja, previše vruće. Ali dobro je kad neće kiša da pada. Proteklih nekoliko dana uživali smo u iznimno toplim danima, neuobičajenim za ovo doba godine. Previše je vruće u četvrtom mjesecu, a kad bude sedmi neće. Takvi smo, dobro nam Bog i da. Znate, u moje vrijeme nije bilo tako. Bili smo bolji. Pa vidite, ko da je ljeto, ja? A malo bude problema koje ima nekih tegoba i to. Ovako je lijepo, evo, lijepo je, danas je stvarno lijepo. Bolje da je ovako nego da je hladno, da pada kiša. Činjenica je da nekima ovako vrijeme odgovara, nekima pak i ne, posebice kroničnim bolesnicima. Zbog naglog porasta temperature zraka jučer i danas pojačane su intervencije hitne medicinske pomoći. Od nas koji smo operirali Kraljevnicu, to baš malo nagla promjena, ali drago nam je. Vi se volite ljeto nego zimu? Naravno. Kako se ponašamo, tako nam vrijeme vraća. Znači. Ali u svakom slučaju godi ili ne godi? Pa dobro, ja volim. Vrućina danas zasigurno nije išla na ruku ugostiteljima koji su imali pune ruke posla. Grijalo je i od gore i od dolje. Jeste li se nadali ovako ljetnim temperaturama za prvi svibanj? Pa evo, pre rano je tako vruće. Pamtite li ovako vruće dane u ovo doba godine? Pa ja ne znam kada je bilo, možda prije par godina isto kada je bilo, one suše i onda. Iako je naglo zatoplilo, osvježenje bi i više nego dobro došlo ne samo zbog kroničnih bolesnika, već i zbog ratarskih kultura koje vape za kišom. Kiše u travnju na slavonskom području palo svega 60 litara po četvornom metru, što je rekli bismo kap u moru za vlagu koja je potrebna žednim poljima. No nadamo se i vjerujemo da će se prognoze koje najavljuju naši meteorolozi i obistiniti. Naime, približavanjem ciklone moglo bi doći do padalina, a i temperatura zraka spustit će se za 10 stupnjeva, odnosno očekuje se do 21 stupnja Celzija. Detalje o vremenu donosimo odmah nakon sportskih minuta. Toliko u prazničnom izdanju Dnevnika Vinkovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav.
Gdje se dobro osjećaš, gdje je sve po tvom, dobro došli, ovo je naš dom. Regal Pako 799 kuna, garnitura kutna Gracija 2269, stolica Debi 199, stol Holi Visoki Sjaj 1336 kuna. Naš dom u Vinkovcima Bana Jelačića 65 i Josipa Lovratića 3 i u Vukovaru Priljevo 203L. Više na nas-dom.hr. Dobro došli, ovo je naš dom. Želite li kućnog ljubimca ili ga već imate? U Pet Shopu Amarilis naći ćete sve. Hranu renomiranih proizvođača, dodatke prehrani, vitamine, opremu za vaše ljubimce i stručne savjete. Dođite u Pet Shop Amarilis, Vinkovci, Kralja Zvonimira 99. Akcija u Pet Shopu Amarilis. Novi Kia Rio s potrošnjom od 3,2 litre i nenadmašnim sedmogodišnjim jamstvom. Divljenje zajamčeno. Kia, najviše za vaš novac. Jednom davno imovinu smo uvijek morali držati na oku. Srećom, danas imamo HPB domaći tekući račun. Pouzdajte se u našu nenadmašnu dostupnost. Potražite nas u našim poslovnicama, na bankomatima i u svim uredima Hrvatske pošte. HPB. Nogometaši Osijeka prošle subote imali su prilično obeshrabrujuću uvertiru za sutrašnju prvu finalnu utakmicu Kupa Hrvatske u kojoj na domaćem travnjaku dočekuju zagrebački Dinamo. Podsjetimo, Osijek je tek remizirao s Lokomotivom, završilo je 1-1. S druge strane, Dinamo, koji igrom nije baš briljirao u proljetnom dijelu sezone, u subotu je deklasirao pulsku Istru 1-9-6-1 s 4-1, a mogao je to učiniti i znatno uvjerljivije. Baš nezgodno za osječke bijelo-plave. Pa evo, izgleda da su oni tempirali formu baš za kup utakmice jer su bili osigurali već prvenstvo već davno. Međutim, Dinamo zna isto tako loše odigrati, ali napominjem, evo dvije utakmice su ipak dvije. Ja se nadam da mi imamo i mladost i snagu i kvalitetu da možemo se kvalitetno suprotstaviti Dinamo. Stanko Mršić zadnjih sezona kao trener Cibalije zadavao je mnogo glavobolje kolegama na Dinamovoj klupi. Iskusni strateg očito ima neku recepturu za maksimirske modre, protiv kojih njegovim igračima u sutrašnjoj utakmici motiva zasigurno neće nedostajati. Ja vjerujem u jednu dobru atmosferu, očekujem puno gledalište i sigurno jedan dodatni motiv da igrači zapravo nemaju tu šta izgubiti. Oni mogu samo dobiti u slučaju pobjede ili osvajanja kupa, napravili veliku stvar, što nije ne isključivo. Sutrašnji ogled između Osijeka i Dinama počinje u 19 sati, a uloga djelitelja pravde dodijeljena je sisačkom sucu Vladi Svilokosu. Evo još jedne informacije nogometnog predznaka stiže iz Antina. Čelnici tamošnje mladosti nakon debakla, istinske rezultatske katastrofe, konkretno poraza 2-7 u prošlom 25. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Istok od Županjskog graničara, uručili su otkaz treneru Juri Petroviću. Novi čovjek na klupi mladosti zapravo i nije novi. Riječ je o Željku Turdi, koji je tako već četvrti put preuzeo kormilo kluba iz Antina. Turda će povratnički debi imati već sutra, kada u okviru 26. prvenstvenog kola u Antinu gostuje Belišće. U Jarmini je i ove godine održan memorijalni boćarski turnir 12 redarstvenika, tradicionalni već deveti, kojeg je u čast hrvatskih redarstvenika poginulih 2. svibnja 1991. godine u Borovu Selu organizirao klub simboličnog imena Jozef. Točno, jedan od naših, jedan od poginulih redarstvenika naš je Josip Čule, nadimak Jozef, klub se po njemu zove. Deveto izdanje memorijalnog turnira u Jarmini okupilo je 12 momčadi iz cijele Hrvatske. Simbolični broj, 12 redarstvenika, 12 ekipa, zastupljene možemo reći cijela Hrvatska. Od juga zaleđe Dubrovnika, preko Splita, Skradina, Zagreb, Varaždin, Feričanci, naša županija. A mi dolazimo iz Dubrovačko-neretvanske županije, iz Župe Dubrovačke, to je kraj Dubrovnika, 7 km od Dubrovnika. Važno reći, niste prvi put ovdje. A mi dolazimo evo već 9. godina za redom. Imali smo više manje uspjeha, tako da smo jednom bili drugi, dva puta treći. Rezultat je dakako ovom zgodom u posve drugom planu, nešto drugo, mnogo je značajnije.
Svake godine je bitno to da se mi nađemo, inače invalidi Domovinskog rata i dragovoljci Domovinskog rata i pružimo ovoga značaj na sjećanje redarstvenika koji su tu poginuli. Normalno. I uvijek se kad dođemo sjetimo se njih i tako da onaj, s ponosom dolazimo tu i uvijek dobro, su nam, dobro smo primljeni kao da smo ovdje i rođeni. Kako već rekao smo, rezultat iz Jarmine nije važan. Pobjednici turnira svi su oni koji su na njemu sudjelovali. Vremensku prognozu sponzorira Kreditna unija Jamstvo.